Nekada davno naše majke i bake su se svakodnevno bavile već zaboravljenim zanatima. Pralje su imale dosta posla. Prvo je trebalo ovu vunu dobro oprati i iščešljati da postane lijepa i meka. A onda bi od nje prelja isprela ovako divne i tanke niti, zlatne niti. Trebalo je puno volje i vremena da se od runa napravi pređa. Od isprednjih niti naše majke i bake ranije su tkale i pravile tkanine. Sve su to radile na spravi koja je ručno napravljena i zove se stan ili natra. Ja sam donijela jedan stan ili natru i otkala jedan mali komad platna. Tkaljama je bilo potrebno mnogo vremena i volje da se istka jedan komad platna. A da bi sve bilo lijepo ukrašeno, vezilje su šarenim nitima vezle divne šare na najljepšem platnu. Zato su koristile ovaj predmet koji držim u rukama. To je đerđef. Najljepši vez su ukrašavale zlatnim nitima ili, kako neko kaže, zlatnim žicama. Kada bi platno bilo spremno, švalja bi od njega šila različite odjevne predmete, a ta odjeća se često ukrašavala različitim vezom. Naše majke i bake su sve to ručno radile. Odjeća se nije kupovala u trgovinama. Vrijedne ruke naših prelja, tkalja, švalja, sve su same radile. To je bio jako težak posao. Sve se radilo dugo i strpljivo, najčešće noću, uz slabašnu svjetlost ispod svijeće ili fenjera. Danju bi radile u polju, a naveče bi se često sastajale i uz pjesmu radile ove poslove. O, baš ste vrijedne. No, nego šta? Baš mi je drago da ovi stari naši zanati nisu zaboravljeni. Ja svojim drugarima treba da objasnim baš značenje ovih riječi. Prelja, tkalja, švalja, vezilja, a vi to sve lijepo objasnište. Imam jednu pjesmicu, a vidim imate i božure. Divno mirišu. Moram da im pročitam jednu pjesmicu o jednim malim pticama koje rado slijeću na božurov žbun. A možeš li tu pjesmu da pročitaš i nama? Baš bi željeli da je čujemo. Da je čujemo. Želite? I vi. Želimo. Naravno, naravno. Naravno. Sjenice. Spustile se sjenice na božurov žbun, da izvezu maramice ptićima za kljun. Kao prelje, kao tkalje, ko vezilje, kao švalje. Žice zlatne svu noć prele, đerđefi će razapele. Žutim kljunom čarale, maramice šarale. Vezle ptice maramicu ptićima za kijavicu. Kad se koji prehladi, neka rubac izvadi. Nek sleti na žbun i obriše kljun. Veoma lijepa pjesma, baš mi se svidjela. Pa to je pjesma banjalučke pjesnikinje Nasihe Kapidžić-Hadžić. Da, sve je tako nježno, tanano, protkano najljepšim slikama koje se mogu zamisliti. Tačno sam vidjela nekoliko predivnih slika. Vrijedne sjenice na božurovom žbunu, baš kao i mi što smo vrijedni. Čaranje žutim kljunom, pa ptići sa maramicama na božurovom žbunu. Baš kao neka čarolija. Sigurna sam da će ptići koji dobiju kijavicu, čim obrišu kljun ovom vezenom maramicom, da ozdrave. Odlično ste to primijetili. Pjesma je predivna, pjesma je puna predivnih slika koje se lako mogu zamisliti. Naša Nasiha je odlično slikala riječima. U njenim pjesmama je sve protkano biljkama i zlatnim nitima djetinjstva. Sjenice su brižne majke, baš kao i sve majke na ovom svijetu. Pjesmica je protkana majčinskom ljubavlju. Svaka majka će za svoje dijete učiniti sve što može. Sjenice su cijelu noć radile da bi njihovi ptići imali maramice. Ali ne bilo kakve maramice, nego čarobne maramice, protkane zlatnim nitima, sve sa željom
da njihova djeca budu zdrava i srećna. Pjesma govori o neizmjernoj ljubavi majke. Kako ste vi to sve lijepo primijetile. Kako ste odlično izanalizirali ovu pjesmicu. Ja ne treba ništa da kažem. A djeco, vi, zapitate li se koliko su vaše majke bile brižne dok ste bili bolesni? Koliko samo neprospavanih noći je bilo? Koliko pažnje i ljubavi su vam posvetile? Majčinska ljubav se, djeco, ne meri skupim stvarima, ni telefonima, ni igračkama, ni skupom garderobom. A vi dobro znate čime se mjeri majčinska ljubav. Drugari, ja sam malo prisluškivao ove naše učitelje. Mnogo sam toga naučio. Ali najvažnije, naučio sam koje su to mjere za ljubav. Ljubav se mjeri, evo ja ovdje napisao, brižnošću, poljupcima i pričama za laku noć. Majčinskom brigom, kad smo bolesni, ili dok smo u školi, zagrljajem, kada nam je teško, razgovorom. Navali narode, u red, u red, mirišu na papira slatke komedu njima, pametnih riječi ima, čitanje nek bude omiljena hrana svima. Navali, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, izvolite, izvolite. Vidimo kakvih knjiga ovdje ima. A pa vidite, ovdje ima raznih knjiga. Imamo ove debele, a imamo i ovih tanki. Vidite, ovo su ove stare, a ovo su ove nove. One su malo, malo skuplje, znate. Imamo ovo Desankine, evo ovdje su Branka Ćopića, Mira Alečković, a imamo i knjige Petra Kočića našeg, koji se rodi u ovoj kući ovdje. Sve mi se sviđaju i sve ih želim. Ove Petrove rado ću da prodam, a ispred njegove kuće i popust ću da dam. Uzet ću ovu Kočića. Odličan izbor, što piše Jazavac, odličan izbor, Jazavac pred sudom. Mnogo mi se sviđa. A koliko košta ova knjiga? Vidite, kao i ova, pa vidimo šta kaže, šta piše u knjizi. Koliko knjiga vrijedi, onoliko koliko se čita. Za pravu cijenu, čitalac ne pita. Daj koliko hoćeš, meni bit će drago. Evo, nek nam čitanje bude pravo blago. A ova? Da vidim. A, na njoj piše Lastavica. Ček, šta kaže? Urednik, glavni i odgovorni urednik, Nasiha Kapidžić-Hadžić. Jeftino ćemo da. Uzet ćemo ove knjige. Ne pitamo mi za cijenu. Svaka knjiga zlata vrijedi. Zbogom ostaj, prijatelj. Kako divno mirišu ovi božuri. Odmah su me podsjetili na onu divnu pjesmicu Nasihe Kapidžić-Hadžić, Sjenice, koju smo juče čitali. Evo, čitam da Nasiha bila glavni odgovorni urednik biblioteke Lastavica. Kakve su to knjige bile. Evo i pjesmice Sjenice. Hoćete da vam još jednom pročitam? Naravno. Čitaj. Sjenice. Spustile se sjenice na Božurov žbun, da izvezu maramice ptićima za kljun. Kao prelje, kao tkalje, ko vezilje, kao švalje. Žice zlatne svu noć prele, đerđefiće razapele. Žutim kljunom čarale, maramice šarale. Vezle ptice maramicu, ptićima za kijavic. Kad se koji prehladi, neka rubac izvadi, nek sleti na žbun i obriše kljun. Naša pjesma Sjenice
puna je slika. Mi to kažemo motivi ili pjesničke slike. Zašto, djeco, tako? Zato što mi, dok čitamo svaku strofu, možemo da zamislimo. Možemo da je naslikamo. Možemo da je pomirišemo. Možemo da je osjetimo svim svojim čulima. Prva strofa je zapravo jedna pjesnička slika. Sjenice na Božurovom žbunu. I tačno možete da zamislite kako su sjenice slijetale na Božurov žbun. Druga slika zapravo govori o vrijednim praljama, tkaljama, švaljama, odnosno, djeco, govori o vrijednim sjenicama. U četvrtoj slici pjesnikinja govori o tome da su sjenice čarale kljunom maramice. Šta bi to, djecu, mogle da znače? Zašto su ih čarale? Pa koji svaka majka, one su željele da njihova djeca budu zdrava. I zato su vjerovatno čarale maramice za zdravlje, za sreću svoje djece. I u četvrtoj slici mi vidimo ptiće koji slijeću sa maramicama na Božurov žbun i brišu svoje male kljunove. Glavno osjećanje, djeco, u ovoj pjesmi, jer pjesma svaka govori o osjećanjima, jeste majčinska ljubav. Pominjali smo velika, neizmjerna majčinska ljubav. I na kraju, samo ukratko da se podsjetimo, šta su to, djeco, strofe i stihovi? Evo, rekli smo, jedna strofa je zapravo jedna cjelina. To je jedna slika koju mi možemo da naslikamo. A svaki red u toj strofi je zapravo jedan stih. Ja sam objasnio i obilježio ovdje drugi stih. Drugari, upravo smo razgovarali o jednoj veoma lijepoj pjesmici koju je napisala Nasiha Kapičić-Hadžić, a ja bih vas sada nešto ukratko rekao o njoj. Nasiha je rođena u Banja Luci 1932. godine i tu je kao djevojčica počela da piše. Doživjela je jednu nezgodu, pa je dugo vremena bila u gipsu i tada kao šestogodišnja djevojčica počela je da stvara svoje prve stihove. Nasiha je svoju školu završila u svom rodnom gradu, Filozofski fakultet u Beogradu i dugo vremena je bila nastavnik u Banjalučkoj gimnaziji. Upravo na ovom mjestu pored Vrbasa Nasiha je stvarala svoje najljepše stihove. Vezeni most. Kad jednom dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost. Vidjet ćeš kako obale travne na ruci drže most. Most vezen žicom svilenom tankom, u sedam boja tkan. Ogledalo mu zelena rijeka, a ukras sunčan dan. Vjetar ga njiše ko voda čamce svezane u plićaku. Rojevi svitaca nad njim se pale, pa blista i u mraku. A pod njim čudni orkestar ljeta s dva cvrčka u duetu. Oglašava se svake noći, ljepši od svih na svijetu. Kad nam dođeš u grad od lišća, da budeš najdraži gost, prijeći ćeš i ti korakom lakim, vezeni, vitki most. Nasiha Kapičić-Hadžić. Thank you.